čini mi se da ste danas porazgovarali sa veleposlanikom ukrajinskim u Hrvatskoj. Sa Zelenskim se nisam čuo, nema potrebe, dakle oni imaju svoje predstavnike ovdje koji ih dobro informiraju o tome što se zbiva, dakle Ukrajinci su zabilježili moju izjavu sinoć, zabilježit ću ovu izjavu danas, razgovarao sam sa veleposlanikom danas i normalno da je čovjek razočaran, dakle ako je jedna zemlja Hrvatskoj 1991. koja je tada bila članica Ujedinjenih naroda koja nas je priznala u prosincu 1991. s kojom smo razvili sjajnu suradnju, s kojom unapređujemo u svim mogućim aspektima na evropskoj razini, bilateralno, ekonomski, turistički, kulturno, politički. Danas smo pripremali na vladima nekoliko točaka sutra koje su nastavak ovog posjeta Ukrajini i zajedničkih komisija koje su tamo održale. Prema tome, ja razumijem da oni nisu baš bili oduševljeni sa ovim što su čuli.